Iz katekizma Katoličke crkve broj 367. Katkad se pravi razlika između duše i duha. Tako Sveti Pavao moli da se naše cijelo biće, duh i duša i tijelo, sačuva besprijekornim, savršenim za dolazak Gospodina našega Isusa Krista u prvoj poslanici Solunjanima. Crkva uči da to razlikovanje ne uvodi dvojstva u duši. Duh znači da je čovjek od svojega stvaranja određen za svoju nadnaravnu svrhu i da je njegova duša sposobna po čistom daru biti uzdignuta u zajedništvo s Bogom. Prema strukturi čovjeka, duh je duša tijela. Duh povezuje u cjelinu sve pojedinosti čovjekovih elemenata. Duhovna duša je forma tijela. Aristotel kaže da je duša princip koji daje formu i bit čovjeku. Čini čovjeka čovjekom. Tijelo zapravo postaje ljudskim tijelom samo preko duše. Tijelo je medij duha, jer duh se preko tijela izražava i djeluje. Bit duha je sloboda koja je neovisnost o prostoru i vremenu. Ona je djelovanje bez prisile ili neke zabrane. Sloboda je sposobnost odabira cilja te sredstava da se taj cilj postigne. Sloboda je neovisnost o bilo kojoj vrsti nužnosti. To je sloboda od laži, zloće, straha, ovisnosti i sloboda za dobrotu, istinu i ljubav. Savjest je mjesto gdje čovjek polaže račun za svoje odluke. Čovjek kao biće slobode spoznaje i odluke. Ujedno postaje biće odgovornosti. Duh stvara kreativnost, pa čovjekovo stvaralaštvo nije samo njegova sposobnost, nego i zadaća. Čovjek duhom spoznaje sebe i svijet, a opredjeljenjem za moralne vrijednote ostvaruje se njegova cjelovitost te duhovno zdravlje koje je uvjet i za psihosomatsko. Duh je i neograničen, daje život i komunicira sa Stvoriteljem. Čovjek bez duha i nije čovjek. Postao je čovjekom kada mu je Bog udahnuo besmrtnu dušu.